Guten Tag. Današnja nastavna jedinica zove se Was machen wir in der Schule? Što radimo u školi? Pripišite ovaj naslov u svoje bilježnice. Učenici osnovne škole u Glogovcu napisat će datum Der 27. April 2020. Učenici iz Bregi napisat će Der 29. April 2020. A učenici iz Rasinje napisat će Der 30. April 2020. U današnjoj ćemo lekciji ponoviti nešto starog gradiva i nadovezati na to nešto novog gradiva. Govorit ćemo dakle o tome što tko u školi radi. Za početak ćete ponovo odigrati ovaj zadatak koji vidite prikazan na ekranu. Link ću vam staviti u opis ispod videa. Povežite riječi sa slikama. To su glagoli lernen, Fußball spielen, basteln, malen, zeichnen, turnen, singen, schreiben. Nastavite s gledanjem videa kad riješite zadatak. Sada ćemo ponoviti staro gradivo. Nabrojat ćemo sve osobe koje koristimo u jednini. To su ich, ja, du, ti, er, on, sie, ona, es, ono. Ono nam predstavlja slika djeteta, jer dijete je das Kind srednjeg roda kao i u hrvatskom jeziku. Ove riječi ne morate prepisivati u bilježnicu. One se nalaze u vašim udžbenicima na 46. strani, 46, u drugom zadatku pod naslovom osobne zamjenice. U ovom dijelu ćemo naučiti i osobne zamjenice za množinu. To su riječi wir, mi i naš udžbenik se zove wir, odnosno mi. Ihr, vi i sie, oni. Zamjenica sie poznata vam je već iz jednine i primjećujemo da zamjenica sie pisana malim slovom može imati dva značenja. Može značiti ona ili oni. No zamjenicu sie u njemačkom jeziku nalazimo i napisanu velikim početnim slovom. Tada riječ sie prevodimo kao vi i koristimo ju kad se obraćamo starijim osobama iz poštovanja. Naprimjer, kad se vi obraćate vašim učiteljima i učiteljicama. Na ovom slajdu vidjet ćemo kako mijenjati glagole kroz sva lica jednine i množine. Na primjeru glagola kommen. Glagol kommen znači doći. On se sastoji, kao i većina njemačkih glagola, od osnove kom i nastavka en. Taj nastavak en nam ne treba, pa sam ga zato ovdje i prekrižila. Treba nam samo osnova na koju onda nadodajemo kroz lica različite nastavke. Ono što smo mi do sada vježbali su bila prva tri lica. Jednine znači riječ ich, riječ du i riječi er, sie, es. Ako želimo reći ja dolazim, započet ćemo rečenicu sa ich, a na osnovu kom dodat ćemo nastavak e i dobit ćemo rečenicu ich komme, ja dolazim. Ako želimo reći ti dolaziš, započet ćemo rečenicu sa du, i na osnovu ćemo dodati nastavak st,
pa ćemo dobiti rečenicu Du kommst, ti dolaziš. Ako želimo reći da on ili ona ili ono dolazi, tada ćemo na osnovu dodati nastavak t i dobiti rečenicu Er kommt, on dolazi, sie kommt, ona dolazi, ili es kommt, ono dolazi. U množini, kada želimo reći mi dolazimo, dodajemo nastavak n. Primjećujemo, ovaj nastavak je isti kao i nastavak u infinitivu. Dakle, wir kommen, mi dolazimo. Ako želimo reći vi dolazite, dodat ćemo nastavak t i dobiti rečenicu ihr kommt, vi dolazite. I kada želimo reći oni dolaze, također koristimo nastavak n i rečenica glasi sie kommen, oni dolaze. Otvorite vaše udžbenike, Seite 67, Übung 18. U ovom zadatku trebat ćete napraviti rečenice pomoću ovog prikaza s nastavcima. Nekoliko primjera napravit ćemo zajedno. Na prvoj sličici zadana je riječ ich, pa ćemo nju napisati velikim početnim slovom kao početak naše male rečenice. Uz nju je zadana sličica na kojoj se je prikazana radnja slikati malen. Nećemo prepisati cijelu riječ malen, nego ćemo taj nastavak n izostaviti jer nam on sad nije potreban. Pogledat ćemo u naš prikaz i vidjeti da uz ih koristimo nastavak e, pa ćemo ga naravno staviti i na naš glagol i dobili smo rečenicu ich male. Sljedeći primjer sadrži riječ Tina, pa ćemo s njom započeti rečenicu i imamo sličicu na kojoj je prikazano igranje nogometa, fußballspielen. Fußballspielen je doslovno nogomet igrati. Nama treba najprije riječ igrati, spielen. Pa ćemo prepisati Tina spiel bez nastavka n. Pogledat ćemo koji nam nastavak treba. Tina je sie, ona, pa nam treba nastavak t. Njega ćemo nadodati na glagol Tina spielt i prepisati još i riječ fußball. Tina spielt fußball. Tina igra nogomet. Sljedeći primjer započinje sa wir, mi. Imamo sličicu koja prikazuje izrađivanje, basteln. Kod glagola basteln primjećujemo da nema nastavka n, nego samo n. To je kod nekih glagola slučaj. Uz wir potrebno je dodati nastavak n, odnosno ovdje samo n, jer glagol basteln nema e. I dobit ćemo rečenicu wir basteln. Zadnji primjer koji zajedno radimo započinje sa riječi ihr. Vidimo sličicu koja prikazuje učenje, lernen. Prepisujemo lern bez nastavka n. Pogledamo koji nam nastavak uz ihr treba. To je nastavak t. I nadopisujemo ihr lernt, vi učite. Ostalih šest primjera na isti način napišite sami u svoje bilježnice. U slučaju kad nam je zadano nečije ime, onda se moramo pitati kojom zamjenicom bismo to ime mogli zamijeniti. Ime Petra bismo mogli zamijeniti zamjenicom er, on. U slučaju da je zadano žensko ime, tada bismo na primjer ime Monika mogli zamijeniti zamjenicom zi, ona. Ako koristimo ea ili zi, tada ćemo naravno staviti nastavak t. U slučaju da imamo zadana dva imena, na primjer Monika und Thomas u našem zadnjem primjeru,
Monika und Tomas bismo zamijenili zamjenicom sie, što znači oni, a uz sie trebamo nastavak en. Napišite sve primjere u svoju bilježnicu. Napravit ćemo još jedan zadatak iz radne bilježnice Arbeitsbuch Seite 51, Übung 10. U ovom zadatku imamo jedan gotov primjer. Ich möchte zeichnen. Ich brauche ein Lineal. To prevodimo na hrvatski ovako. Želim crtati, trebam ravnalo. U zagradu sam stavila one riječi koje u njemačkom jeziku pišemo, ali u hrvatskom ih nije potrebno ni reći ni napisati. Dakle, sve vaše rečenice započet će sa ich möchte, ja želim, ja bih želio, i stavit ćete onda iza toga jednu od gore navedenih aktivnosti. Druga rečenica započet će uvijek riječima ich brauche, trebam, i tu ćemo nadodati onaj pribor koji nam treba kad se bavimo određenom aktivnošću koju ste naveli u prvoj rečenici. Kad završite s pisanjem, poslikajte sliku bilježnice i sliku radne bilježnice i pošaljite mi ju mailom. Auf Wiedersehen!